Pozdrav svima i dobrodošli još jedan Cinema 4D tutorial. Danas ćemo se baviti sa tri funkcije koje vidite s vaše lijeve strane. To su Point Mode, Edge Mode i Polygon Mode. Vama vjerojatno piše dole Use Polygon Tool, ali ja to više volim zvati modove, pošto kada kliknete zapravo uđete u nekakav novi mod gdje možete koristiti druge stvari. Kako budemo radili kroz Cinema 4D, bit će vam jasnije zašto sam ja baš koristio mode naziv, a ne tool kao alat. Ok, primjerice ajmo stvoriti kocku. I sad, ona kad je stvorena, zapravo je stvorena od tri, ajmo reći, najosnovnija, ne objekta, nego od tri najosnovnijih stvari. Od točaka, od rubova i od ovih ploha, to je ovih površina. Nažalost, ne možemo sad trenutno vidjeti ni selektirati te nabrojane stvari, ali možemo ga natjerati. Ono što moramo napraviti je da napravimo taj object editable, to jest da stvorimo od njega polygon object. Da bismo to napravili, moramo otići gore u lijevi kut i kliknuti na ovu tu ikonu. I sad vidimo da nam se promijenila ikonica i automatski tu već piše da to znači polygon object. Primjerice sad ne možemo baš odmah tu u ovom dijelu ponovno namještati veličinu i te stvari, ali zapravo to nam ni previše sad ni trenutno ni važno. Ok, i sad primjerice možemo otići u ovaj tool mode, to se zove point tool, ali ja ga zovem point mode, i vidimo da mogu selektirati točke ove tu, koje su zapravo na svim rubovima, to je krajevima objekta. I normalno te možete objekte, to je objekte točke, pomjerati gdje god želite. I ako želimo recimo selektirati više točaka, samo držite Shift i selektirate točke koje želite, primjerice ove tu 4. Ok, vratimo to sa Ctrl+Z. Sljedeći mod vam je Edge Mode. I on vam zapravo služi, mislim da samo već sve govori, da koristimo rubove od kocke. Ovo je zapravo edge linija, zapravo rub vam je stvoren od to je dvije točaka, znači spajaju ga dvije točke koje se nalaze ovdje recimo i ovdje gore. Selektiramo rub i možemo također i njega pomicati kako god želimo. Pomaknemo malo naprijed, vidimo da smo dobili kontejner za smeće, ali to sad ne želimo napraviti. Imamo također ovdje i Polygon Mode. On nam služi da pomičemo i baratamo s ovim tu plohama. Znači s ovim tu površinama, to je stranicama ove kocke. I također njih možemo također pomicati i raditi s njima što god želimo. Ok. Sad kad smo otkrili te nove opcije, također ću vam pokazati, to je samo ću ući u taj layout, uzet ćemo nekakav novi workspace, to je novo radno sučelje. I da bismo to napravili, otićemo na ovaj tu gumb, držati ga i otići na modeling. I zapravo sad je sve skoro isto, samo što smo dobili dole u donjem kutu nove alate. Ali inače te alate smo također mogli poznati pomoću desne tipke miša. Znači desnu tipku miša i također tu imam te alate. Ali velim, nažalost neke ikone su vam nedostupne. Ali kako budete mijenjali modove, također će vam one biti dostupne. Ok, ajmo da vas upoznam s jednim alatom, kad već nećemo puno. On vam je Knife Tool. I Knife Tool vam je zapravo na hrvatskom nož. I njega možemo selektirati i po meni on zapravo najbolje rade u ovom tu point mode. Pa ćemo ga ovdje selektirati, znači to je ovo tu. I ono što on radi je, znači sječe kvadrat na dijelove. Također, znači najveća, ajmo reći, svrha tog Knife Toola je da stvara nove poligone, zapravo nove površine. I sad primjerice kliknem jedan put i sam povučem gdje god želim i pustim i vidimo da je sasječeno. I ako zarotiram, primijetite jednu vrlo važnu stavku. Dobili smo nekakvu zelenu liniju. Šta nam ona znači? Ona nam znači da smo stvorili endagon. Endagon vam je površina koja je stvorena od 4 pa na više točaka. A to je ono što baš ne želite da dobijete. U ovom tu options panelu vidimo da imamo mode align. Njega ćemo staviti u loop i maknut ćemo karticu ovog tu create endagons.
Tako da ćemo maknuti tu mogućnost da stvaramo taj entagon. I sad primjerice vidimo da nam se promijenio način kako sjećamo, znači više nemamo one linije, nego ovako nam se sjeće. I sad primjerice možete otići, ne znam, ovdje i vidimo da kad selektiram Selection Tool, vidimo da smo stvorili zapravo nove plohe. Nažalost sad ne možemo selektirati plohe jer smo u point modu, pa moramo otići u Polygon mode i vidimo sad možemo selektirati plohe. Znači vidimo da smo ga sasjekli, moramo ponovno point, uzmemo knife, tu ga se sjećamo, tu ga se sjećamo, tu, i sad primjerice opet u Polygon mode i vidimo da sa Selection Toolom možemo nabrati više njih. I sad primjerice mogli ste selektirati ova tu 4 i izbaciti ih van. Vidimo da smo dobili vrlo zanimljivu stvar. Ok, vratimo to nazad. I znači kao što sam je rekao, svrha moja glavna znači da isjeckate vaš kocku i ne dobijete više tih poligona. Tako da imate više, ajmo reći, površina za stvarati nove oblike. Ajmo pokazati još jedan tool. Ono se zove Extrude tool. To vam je ovo tu. Ok? Sad primjerice, ne znam, selektiram ovo tu dvoje. I ono što će ono učiniti je kada kliknem na Extrude tool i kada uzmem recimo da, ne znam, tu mi je miš, vidimo da je mi miš tu ovdje i držim lijevu tipku miša i povučemo desno. Vidimo kako mi izlazi van. To je stvara nove poligone. I ako ponovno kliknem i želim da mi još ponovno izađe, primijetite jednu drugu stavku. Znači vidimo da smo stvorili zapravo, jedan put smo povukli i dobili smo ove površine. I drugi put smo povukli, zapravo smo dobili odvojeno od prvoga. Znači nismo dobili spojeno. I sljedeće, na primjer, kada sljedeći put kliknemo, vidimo da stvaramo opet nove. Ok, nadam se da ste to skužili. Recimo sad da kliknemo i idemo u lijevu stranu. Znači ne sad desno, nego u lijevu. Vidimo da povlačimo unutra. Ok, znači to je isto također fora za znati. Dobro. Recimo imamo također tu neke opcijice. Također Create Caps. Create Caps vam je opcija da kada primjer gurate nešto unutra ili znači prema unutra i ne želite da ostane vam prazno iza toga, jednostavno kliknite Create Caps. Ok. Imamo Create Entagons, to isto također ne želimo baš sad dirati. Imamo Offset. Primjerice Offset vam služi recimo da sam povukao malo naprijed. I recimo selektiram sa Selection Toolom ove tu 4. Ne želim ovo tu, ne želim ovo tu. Primjerice samo ovo tu želim. I odem opet na Extrude Tool. I sad ponovno povučem prema gore. Primjerice da želim randomjerno tako više 5 puta tako želim napraviti. Onda vidim da mi je ovo 33 cm visoko, onda mi se offset, vidim da mi se mijenja svaki put kada pomaknem. I sad primjerice, želim 30 cm 5 puta tako. I onda kliknite na tu opciju New Transform. Tako možete dobiti takve novih 5. Ok. To je što se tiče Extrude Toola. I sad primjerice, ako želimo maknuo se odselektirati, napraviti novu kocku, make editable i to je to. Ok. Ajmo napraviti sada jedan, ajmo reći, novi model. Zapravo ono što ćemo napraviti je otići u, možemo zoomati van i ovako recimo, selektirat ćemo ovu tu plohu, ćemo Extrude Tool i povući desno. Ok. I povući ćemo još jedan put. I selektirat ćemo ovu tu plohu. Povući ćemo je gore. Selektirat ćemo ovu plohu, povući ćemo gore. I sad ćemo... Opa, ne, to ne želimo. Ctrl-Z. Sa trojkom rotiramo. Napravimo još jedan put malo gore. Selektiramo ovo, napravimo još malo gore, tipa nešto ovako. I sad primjerice uzmem opet Selection Tool, uzmem ovu plohu, Delete, odem na ovu tu plohu, to je samo ovu, Delete. I sad, recimo da ste u ovakvoj situaciji. I recimo što ako želimo spojiti ove tu dvije stvari.
zapravo mogli ste ovako spojiti, znači bez da je to maknuto. I sad želimo recimo spojiti ova tu dva kraja. Primjerice, mogli bismo, ne znam, mogli bismo uzeti ovu tu stvar i otići i povući desno. Znači uzmemo to, extrude tool i povučemo prema desno. Ok, ali ima zapravo i drugih načina. Ajmo izmisliti recimo, fora radi select, izbrišemo i tu nam dolaze zapravo nove opcije. Uzmemo desni klik miša i odemo create polygon. I sad moramo uzeti ovu tu točku, najbolje da malo zarotiram. Znači uzmemo ovu tu točku, selektiram je, pum, kliknemo ovdje i završim ovdje, sad dva put kliknem. I bim, stvorila mi se nova stranica. I tako mogu svaki put, jel? I sad možemo na primjer otići, znači selektiramo ovo. Evo ga vidite. Znači na kraju morate uvijek dva put kliknuti. To, dva put. Evo ga, to je to. Još možemo također od dola, ali nećemo čisto zato da vidite da smo zapravo uspjeli. Ok. A ima još jedan način, zapravo je malo brži. Ajmo to undo. Ok. Uzet ćemo bridge tool. I bridge tool je zapravo tu tool, bridge ili desni klik i bridge. I sad što ćemo napraviti je da, znači ne želimo to pomicati, nego sa trojkom i uzmemo recimo point mode i kliknemo tu. Znači moram držati lijevu tipku miša, pustim, selektiram ovo i ovo to pustim. Evo ga. Znači princip je ovakav. Uzem točku i držim lijevu tipku miša, nažalost moramo odselektirati, odaberem tu točku, držim lijevu tipku miša, povučem prema ovoj točki, pustim. Odem do ove tu točke, selektiram je, držim miš, odem do ove tu točke i pustim. Ok, to je ljudi moji što se tiče bridge toola. Fora vam je znači da bridge tool malo nekad brže radi, ali najviša fora vam je to, recimo što primjerice sa polygon toolom možemo recimo izbrisati ove tu otići select i selektirati polygon tool mode, to. I sad primjerice želimo zatvoriti ovu tu kocku. Otićemo malo unutra. Želim zatvoriti ovu tu kocku. Pa to ne bi baš mogao sa bridgeom, nego ću otiti desni klik i create polygon. Primjerice selektiramo ovu tu, cap, i dva put završim i to je to. To baš sa bridge toolom ne bih mogao. Evo vidite, sam je ovo vratilo, sad ćemo ovdje tu, odselektiram i evo ga. To je to ljudi moji, nadam se da ste uživali i u ovom tutorialu, da ste naučili nešto korisno i do sljedećeg tutoriala, lijep pozdrav!